Vremenska kapsula na vrhu tvrđeve sazdana je od kostiju i mesa naših predaka. 64. godina. Na golim obodima tvrđeve prvo osvajanje golih oboda žene. Na mestu na kome je moj pradeda postao muškarac, ubivši Turčina, ja sam postao muškarac, osvojivši ženu. Naša je ljubav blaga u trnući i škripa oblaka što vraćaju sate. Srca na čije prozore udaraju teške, kišne kapi. Za nama, slušaj, konac fasione vapi, pa stoga pođimo u njene zore, kao onim daljinama što od rođenja zovu da nas sebi vrate.